Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na video lekciju iz grčkog jezika za treći razred klasičnih gimnazija. Tema ove video lekcije je Homerova Ilijada, moje ime je Zdravka Martinić-Jerčić i vodit ću vas kroz ovu lekciju. Za vrijeme gledanja videa bit će vam potrebna olovka i papir te mobitel ako želite digitalnim alatima i aktivnostima pristupati preko QR koda. Video možete zaustaviti u bilo kojem trenutku, a ponekad ću vam i ja savjetovati da ga zaustavite i odradite neki zadatak prije nego nastavite dalje. Ishodi koje želimo ostvariti na ovome satu su da primjenjujete osnovna pravila prozodije, oblikujete metričku schemu i pravilno skandirate daktilski hegzametar, izdvojite bitne podatke i razumijete sadržaj zadanog ulomka iz Homerove Ilijade, te da možete navesti junake i likove iz zadanog ulomka i razumjeti njihov odnos u kontekstu priče. Prije nego krenemo na tekst, najprije se moramo prisjetiti što prethodi stihovima koje ćemo čitati. U Homerovoj Ilijadi pokretač radnje je srdžba i svađa između dvojice grčkih vojskovođa, Agamemnona i Ahileja. Svađa je nastala zbog obijesti s jedne strane i ponosa s druge. To je uzrokovalo velike gubitke s grčke strane u ratu. Poslanstvo odlazi Ahileju i nagovara ga na povratak u borbu. Istražite tko je i po čijem savjetu bio u poslanstvu Ahileju. Zaustavite video projekciju i pokušajte pronaći odgovor na pitanje u devetom pjevanju Ilijade. U istraživanju se možete poslužiti svim dostupnim izvorima, a uvijek možete preko e-lektire proučiti i sam tekst. Ovdje dajemo i poveznicu na cjeloviti tekst Ilijade. Kad otkrijete članove poslanstva, možemo krenuti dalje. Kako biste bili sigurni da ste otkrili prave junake, provjerite u osmosmjerci na priloženoj poveznici ili pristupanjem preko QR koda. Na crtežu s kraja 19. stoljeća možete vidjeti prikaz te scene. Razmislite kako je Ahilej dočekao poslanike, srdačno ili negostoljubivo. Zaustavite video i riješite zadatak. Kad budete spremni, krenite dalje. Podatak o članovima poslanstva bitan je za nastavak ove lekcije jer je polazni tekst zapravo odgovor Ahileja poslanicima, osobito Odiseju koji ga je jako nagovarao na povratak u borbu. Iz Ahilejevih se riječi vidi koliko je povrijeđen i po tome s kolikim prijezirom govori o ratu i Agamemnonu. Najprije pažljivo poslušajte tekst, zatim zaustavite video projekciju i prepišite ga. Tekst ću pročitati u daktilskom heksametru, pa i vama savjetujem da ga pokušate pročitati u metru. Ako niste sigurni jeste li to dobro učinili, pokušajte ponovno poslušati i ponavljati stih za stihom ili zamolite nastavnika ili nastavnicu da vam pomognu. Pa krenimo. Terpest cotide dei, polemiseme naitro esi, arge justi de laon, anegagen enthad ageiras. Atrei des euch, helenes henek eiko mojo, emu noifileus, alohus meroponant hropon. Atrei dai epeihostis, aner agat hoska je hefran, ten autu filei, kai kedetai hoskai egoten, ect himu fileon, durikte ten pereusan. Nin de pei ec heiron, geras heileto kai mapatese, meme u peira to, eu eidotos udeme peisei. Kada ste zadovoljni svojim čitanjem i kad ste prepisali tekst, možete krenuti dalje. Za lakše razumijevanje teksta, na ponuđenoj poveznici možete pronaći vokabular i na više načina u digitalnom alatu vježbati i naučiti nove ili ponoviti već poznate riječi. Nakon što ste ponovno pročitali tekst s razumijevanjem, pokušajte odgovoriti i na pitanja za razumijevanje. Ako je potrebno, zaustavite video i promislite o svojim odgovorima. Ako ste pažljivo pročitali tekst i imate ga pred sobom prepisanog, možete uočiti da on započinje s četiri pitanja. Pa razmislite,
koje četiri stvari Ahile propituje u svojoj ogorčenosti. Zatim, što kaže Ahile, kako se pravi junak odnosi prema svojoj ženi? I zašto će odbiti povratak u borbu? Predlažem da zaustavite video i u tekstu nađete odgovore na ova pitanja. Kada ste spremni, možemo krenuti dalje. Sada možemo provjeriti jeste li osmislili dobre odgovore. Na ovo prvo pitanje, odgovor bi bio Tite dei polemi zemenai argeius. Zašto trebaju da se Argejci bore? Tide laona negagena treides. Zašto je Atrević doveo narod? E Helenes henek ei komojo. Zar zbog ljepokose Helene? Munoi fileus alohus atreidai. Zar samo Atrevići vole žene? Na drugo pitanje, što kaže Ahile i kako se pravi junak odnosi prema svojoj ženi, odgovor bi bio filei kai kedetai, volije i štuje. A zašto će odbiti povratak u borbu? Geras heleto kai mapatese. Uzeo je počasni dar i prevario. Nakon što smo zajednički odgovorili na pitanja za razumijevanje, pokušajte u nastavku nadopuniti prijevod tih početnih pitanja u tekstu. Zaustavite video i promislite, gledajući u tekst, što nedostaje. Kad ste spremni, ponovno pokrenite video. Vjerujem da ste ispravno nadopunili ove prijevode, pa ćemo ih samo zajedno ponoviti. Ispravno bi prijevodi ovih rečenica glasili. Zašto treba da se Argejci bore s Trojancima? Zašto je Atrejević ovamo doveo skupivši narod? Zar zbog ljepokose Helene? Zar jedini od smrtnih ljudi Atrejevići vole žene? Vratimo se opet izvorniku. Ali da se malo odmorimo od prevođenja, promislimo o čitanju stihova i metrici. Budući da je Homerova Ilijada pisana u stihu, nije loše ponoviti temeljne pojmove iz metrike. Evo nekoliko takvih pitanja, pa predlažem da zaustavite video i promislite o odgovorima na njih. Od koliko se stopa sastoji junački stih? Koja je temeljna stopa u junačkom stihu? Kojom stopom ta stopa može biti zamijenjena? Kako se naziva znak za naglašeni slog u stihu? Koji je najčešći način ukidanja hijata ili zjeva? I kojim se znakom označava da dva vokala jedan pored drugog nisu diftong, nego dva sloga? Kad mislite da ste točno odgovorili na pitanja, krenite dalje. Predlažem da na ponuđenoj poveznici provjerite jeste li ispravno odgovorili na pitanja i ponovno uočite pojmove koji se traže. Kada ste spremni, krenite dalje. Kad smo ponovili teoriju, možemo provjeriti koji se od tih pojmova javljaju u jednom od stihova u tekstu. Još ćemo ga jednom pročitati. Atreides euh. Helenes henek eiko mojo. U ovom stihu vidimo jedan primjer Elizije. Sigurno ste ga uočili. Čak dva primjera Vjereze. Evo ih ovdje, u riječi Atreides i epitetu eiko mojo. Ako pažljivo promotrimo stih, on je vrlo pravilan i samo na jednom mjestu je daktil zamijenjen spondejem. Ako pogledate, to je ovdje, u drugoj stopi. Sve ostale stope su daktili, osim zadnje, u kojoj nalazimo trohej. Kao i kod svakog daktilskog heksametra, nalazimo šest iktusa. 1, 2,
3, 4, 5, 6. I kao i kod svakog daktilskog heksametra, prvi slog u stihu mora biti naglašen kao i predzadnji. Još jednom ćemo stih pročitati u metru. Atreides eu, helenes henek eiko moj. Nakon kratkog predaha od prevođenja, vratimo se mi tekstu i njegovu prijevodu. Pokušajte prateći tekst nadopuniti i ovaj prijevod. Ako ne znate neku riječ, uvijek se možete poslužiti Quizlet rječnikom za ovu lekciju ili traženjem riječi u klasičnom rječniku. Kad samostalno pokušate prevesti praznine i dobiti cjelinu, možemo krenuti dalje. Mada sam sigurna da ste dobro preveli tekst, ipak ćemo provjeriti njegovim prikazom. Jer svaki junak, dobar i razuman, svoju ženu voli i štuje, kao što sam ja onu od srca volio, premda je stečena kopljem. Sada, kada je oteo počasni dar iz ruku i mene prevario, neka ni ne pokušava, jer dobro znam, neće me nagovoriti. I prije kraja razmislite i ponovite do sljedeće lekcije. Prema kome Ahilej iskazuje najveći prezir? Na koga misli kad kaže Atrejevići? Tko je žena o kojoj Ahilej govori? Zašto misli da je ona njemu oteta? Ponovite riječi u digitalnom alatu i porazgovarajte s nastavnikom ili nastavnicom o nastavku ovog dijela Ilijade. I na samom kraju ove video lekcije možete procijeniti što mislite, koliko ste uspješni bili u tri segmenta ove lekcije: metrici, prevođenju ili shvaćanju konteksta. To vam može pomoći u daljnjem učenju i procjeni na čemu treba više raditi. Ne zaboravite odgovoriti na pitanja za razmišljanje i ponoviti riječi. Sigurno će vam pomoći u nekom drugom tekstu. Do neke sljedeće lekcije, lijepi pozdrav i uspješno učenje!